Slučaj ovog grupnog silovanja maloljetne djevojčice u Zadru pokazao je da je prosječna kazna za to djelo 3 godine i 6 mjeseci zatvora. Istražili smo kakvu poruku šalju upravo tako niske kazne. Izmjena kaznenog zakona donijet će veće kazne. Iako je dio javnosti već osudio počinitelje, iz inicijative Pravda za djevojčice apeliraju da se suzdrže od napada na suce i osumnjičene. Uz večerašnje okupljanje i paljenje svijeća u Zadru, ondje ali i u Zagrebu, Splitu, Rijeci, Puli i Osijeku, održat će se mirni prosvjedi. Leona Šiljak. Zadar. Prije 6 godina petorica su na plaži silovala maloljetnicu. Prošle godine poznanik je silovao 22-godišnjakinju. Mjesec dana poslije Darko Kovačević Daruvarac pretukao je djevojku. U istom gradu sedmorica su silovala 15-godišnjakinju. Nakon ispitivanja pušteni su na slobodu. Nisu s puno većom kaznom prošli osuđeni, pokazalo je to istraživanje znanstvenice Ivane Radačić. Prosječno 4 godine, s time da se u puno predmeta, negdje 15%, čak primjenjuje institut ublažavanja kazne. Znači da su suci čak išli ispod zakonskog minimuma. Još sam samo htjela napomenuti da oslobađajućim predmetima svugdje su bili, zapravo radilo se o bliskom odnosu između žrtve i počinitelja. Ne ulazeći u slučaj, ravnateljica Poliklinike za zaštitu djece kaže takvim kaznama šalje se poruka. Ukoliko počinitelji nisu adekvatno sankcionirani, ako nisu adekvatno kažnjeni, poruka žrtvama je da ono što se njima dogodilo nije tako strašno i nije tako ni važno. Niske kazne počiniteljima zapravo odražavaju razinu osude koje društvo ima prema počiniteljima. Nedopustivo je da kazne počiniteljima budu manje nego što traje tretman i liječenje žrtava. Nakon prosvjeda i akcija, inicijativa Spasi me uspjela je i do izmjena zakona. Ukida se spolni odnos bez pristanka. Minimum kazne za to kazneno djelo se povećava sa 6 mjeseci na 1 godinu dana do 5 godina, a dotadašnji stavak 1 kaznenog djela silovanja postaje kvalifikatorni, odnosno teži oblik, i tu se također zakonski minimum kazne diže sa 1 godine na 3 godine do 10. Riječanka i majka 3 djece pokrenula je peticiju Hoćeš li šutjeti ako dirnu u tvoje dijete? Sve će poslati predsjednici i premijeru. Čekamo reakciju svih, ali ne reakciju kao floskulu, mi nešto radimo, mi ćemo nešto odraditi, mi ćemo ispitivati, institucije će odraditi svoj posao. Mi očekujemo reakciju danas. Želimo da se prvo makne taj slučaj iz Zadra. Oči uprte u županijski sucu i članova udruge Antifjaka. Večeras će paliti svijeće. Sudstvo je pokazalo kako zapravo zaštita žrtve nije prioritet, da se kredibilitet žrtve propituje, te da se dugotrajnim sudskim procesima žrtva dodatno viktimizira i traumatizira. Prije 2 godine u Hrvatskoj je prijavljeno 61 silovanje. Lani njih 56, a u prvih 8 mjeseci ove godine 41. Drugim riječima, ove godine bilo je prijavljeno 1 silovanje svaki tjedan. Sudstvo samo mora početi se baviti mehanizmima utvrđivanja vlastite odgovornosti i utvrđivanje standarda koji bi vrijedili. Naravno, tu i tamo će uvijek biti neka presuda koja nije u skladu s time, ali onda treba prvo znati što su standardi hrvatskog pravosuđa, i drugo, kada se desi nešto što iskače iz toga, utvrditi mehanizme odgovornosti. Izmjene kaznenog zakona, a tim i veće kazne za počinitelje, obećane su do kraja godine.